što utječe na stope raka želuca. Stopa preživljavanja raka želuca ovisi o stadiju raka, njegovim karakteristikama i općoj razini zdravlja pacijenta u vrijeme postavljanja diagnoze. Kao opće pravilo, što je ranije rak uhvaćen, to bolje. Petogodišnje stope preživljavanja za osobe s rakom želuca u stadiju i kreću sa oko 71 podijeljen, dok pacijenti s najnaprednijim stadijem raka želuca imaju 4 podijeljen šanse za petogodišnje preživljavanje. Postavljanje karcinoma jedan je od najvažnijih čimbenika koji određuju stopu preživljavanja raka želuca. Rak niskog stupnja koji je izoliran samo do želuca može biti vrlo izlječiv. A pacijent se može dobro oporaviti. Ako je rak uznapredovao i napredovao kroz stjenku želuca u susjedne organe ili je metastazirao na udaljeno mjesto, šanse pacijenta su mračnije. Biće teže eliminirati kancerogene stanice, a postoji rizik od ponovnog pojavljivanja u budućnosti. Vrste uključenih kancerogenih stanica također mogu biti važne. Nekoliko vrsta raka može rasti u želucu uključujući adenokarcinom, limfom i sarkomekih tkiva. Neke vrste raka su agresivnije od drugih, a mogućnost preživljavanja pacijenta opada s agresivnim tumorom. Drugi aspekt stope preživljavanja raka želuca može uključivati položaj tumora. Lako operabilni tumori znače bolje stope preživljavanja, dok je izazovnije mjesto teško liječiti. Pacijenti koji su zdravi u vrijeme postavljanja dijagnoze imaju bolje stope preživljavanja raka želuca. Povijes pušenja, konzumacija alkohola i zdravstvenih problema mogu smanjiti šanse za preživljavanje, a dob može biti i čimbenik. Stari bolesnici manje se oporavljaju. Nezdravi pacijenti također ne toleriraju liječenje, kemoterapija za rag želuca može biti naporna a pacijent sa slabim zdravljem može početi previše bolestan da bi preživio liječenje. Rak želuca se često diagnosticira vrlo kasno, kada je u naprednoj fazi. Pacijenti mogu odbaciti rane znakove upozorenja kao što su probavne smetnje i bol kao privremeni ili ih mogu povezati s postojećom žgaravicom ili drugim medicinskim problemima. Do trenutka kada liječnik procijeni pacijenta, posumnja na rak i naloži testiranje kako bi se vidjelo jesu li prisutni tumori, oni su možda narasli kroz zidove želuca i napali druge organe u blizini. Pacijenti s rizikom od raka želuca zbog obiteljske povijesti, zdravstvenih problema ili načina života trebali bi o tome razgovarati sa svojim liječnicima i razmotriti češće diagnostičko ispitivanje kako bi se što prije uhvatio abnormalni rastanica.